Mjesni odbor Demokratskog narodnog saveza Gornji Jelovac prešao je danas u pridruski SNSD. Prelazak u SNSD obrazlažu činjenicom da je aktualna vlast na čelu sa SNSD-om prepoznala potrebe ljudi ovog kraja i za razliku od prethodne vlasti znatno poboljšala uslov života mještana ovog sela. DNS je ovdje malo šta uradio u selu, znači stoga prelazimo u SNSD. Znači, Milorad Ipak Dodik je dolazio kod nas za ovo selo u mnogo uradio, znači u zadnjih par mjeseci, više nego što je DNS uradio, znači u ovih zadnjih par godina. Stoga mi prelazimo ipak u SNSD kod gospodina Milorada Dodika. Za Gornji Jelovac aktualna vlast predvođena SNSD-om je prema riječima Radenka Petrića, predsjednika mjesnog odbora SNSD-a, u posljednjih godinu i pol dana uradila više nego što je u ovom selu urađeno u posljednjih 80 godina. Ovdje nikad niko ni došao od bilo koje visoke zvance do predsjednika Dodika prije par mjeseci, odnosno prije godinu dana došao je i uradili su dobar dio 2 km asfalta u zaseoku Čiverce. Evo, u zadnjih par mjeseci urađeno je 2,5 km ovdje na putnom pravcu Jelovac škola Patrija, masovna grobnica u Macurama. Nije završeno, završće se u ove godine, nastavće se i završće se svakako. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Pridor Saša Bursać poželio je dobrodošlicu novim članovima SNSD-a jer su, kako je rekao, prepoznali politiku stranke i više se ne vide u DNS-u. Oni su prepoznali u nama i u novom načinu vođenja politike u gradu Prijedora šansu i za svoje selo i za cijeli ovaj naš podkozarski kraj. Ja im se zahvaljujem i želim dobrodošlicu. Dobrodošli u SNSD, svako ko je u SNSD-u dio je jedne velike porodice, mi nikad nikog nismo napuštali. U ovo selo ovdje doveli smo nedavno i predsjednika Dodika, pričali smo o mnogim konkretnim stvarima, poslije toga i prije toga i poslije toga poduzeti su konkretni korac, znači da se pogleda i ovaj dio grada, tako da mi zaista radimo svagdje, želimo da budemo prisutni apsolutno u svim dijelovima grada i da pomognemo tamo gdje se god to može. Nešto ranije u SNSD su prešli mjesni odbor DNS-a Orlovača i Gornji Garevci.